Čuli smo na početku ove prekrasne stihove slobode i osobno smatram da nekako svi skupa olako shvaćamo što to znači sloboda. Vi logoraši to najbolje znate, a svi se sjećamo dana kada je vas 714 ovdje razmijenjeno, pa upravo zbog te slobode i zbog tog termina koje olako shvaćamo, a pogotovo mlade generacije, trebamo svakodnevno o tome progovarati. Trebamo im govoriti što je sloboda i ponovit ću se za prethodnicima, pogotovo u današnje vrijeme kada je u našem okruženju situacija takva kakva je, ona ni malo nije obećavajuća. Naravno da mladim generacijama treba prenositi sve što su učinili hrvatski branitelji, svu žrtvu koju ste vi prošli kroz srpske logore, ali isto tako jasno im treba reći tko je započeo rat u Republici Hrvatskoj, u čije ime je započeo rat, tko je maltretirao, zlostavljao i ubijao naše žene, djecu, hrvatske vitezove.